Vodostaj ličkih rijeka raste, svi veći gradovi i općine za sada su uspješno obranjeni. Međutim, problemi su sve veći u Kosinjskoj dolini, gdje nema nastave u školama, do nekih sela mogu samo čamci. Kada raste vodostaj Like, stanovnici Kosinja dobro znaju što ih čeka. Preko noći ne može čamac voziti, gubi se glava, tako da prisiljen sam jednostavno par dana gore u Gospiću biti kod nekoga. Od danas u školama nema nastave, a pripadnici civilne zaštite ne izlaze iz čamaca. Evo, samo danas navala je bila 10 do 12 ura sam obavio. Gornji Kosinj jedno je od mjesta do kojeg se više ne može automobilom. Došao sam iz Rijeke i rekao, čuo sam, imam tu susjede koji mi jave da je voda dolazi. Rekao, kuća mi je tu isto nisko. Prije nego dođe voda, opskrbimo se namirnicama, tako da smo spremni. Situaciju iz sata u sat prate i u stožeru civilne zaštite. U kontaktu smo s Hrvatskim vodama konstantno, imamo problem, odnosno nije problem, oni moraju rasterećivati grad Gospić i preljevati to preko brane Sklope u Kosinjsku dolinu ili bi došlo do poplivavanja grada Gospića. Tako možemo reći da je Kosinjska dolina ujedno neka vrsta bazena za svu tu vodu jer ne može dovoljno brzo oticati kako dolazi voda. 600 metara kubnih vode u sekundi ulazi u ovo polje samo iz jezera. Oteći može tek četvrtina. Danonoćno obilazimo ugrožena područja, pratimo situaciju na terenu i mogu reći da su sve operativne snage civilne zaštite stavljene u puno stanje pripravnosti. Kiša u Lici ne prestaje. U Velebitskim šumama još ima snijega visine i više od 2 metra. Kosinjani se boje da bi se mogla ponoviti velika poplava iz 2010.